Zdravo i dobrodošli u naš novi video. Da li ste jedni od onih koji muče proširene pore i neumorni mitiseri? Znam da žene ne vole da im se vide pore, pogotovo ne preko šminke, žele savršeno lice, a tek mitiseri, koliko god ih tretirali peškirom ili nekim peelingom, uvek nađu put nazad do nosa ili do brade najčešće. Ja sam svoje rešenje za ove i još neke probleme koje muče svako drugo lice našla već odavno, a samo ću vam reći aktivni ugalj. To je to što ću vam reći, a vi dalje u videu pogledajte zašto baš taj sastojak. Ima mnogo maski od aktivnog uglja, pa možete da birate za anti-age efekat, za mitisere, za akne, cistične akne i u zavisnosti od toga šta vama treba, to jest za šta vam treba, određeni sastojci se mešaju sa aktivnim ugljem. I dobijete jeftinu, a fantastičnu masku. Ja ću vam danas pričati, napraviti i upotrebiti masku koja je meni pomogla najviše za mitisere i proširene pore, ali pre toga moram odati jednu tajnu, a to je da sam aktivni ugalj nije radio posao, već je imao još dva pomoćnika, a to su aknolin tretman, to jest aknolin losjon i aknolin gel. Ali prvo ću napraviti i primeniti masku, pa ću vam pričati nešto više o aknolin tretmanu. Masna koža je jedan od preduslova za nastanak mitisera. Nebitno da li imate masnu kožu ili kombinovanu, sigurno ćete imati mitisere. Glavni krivci za nastanak mitisera su čestice prašine, mikrobi i druge bakterije koje se zadržavaju na površini kože. Kada se sebum pomeša sa tim prljavštinama i pod uticajem oksidacije, mitiser nastaje i crne je boje. Što se proširenih pora tiče, pore imaju za zadatak da propuštaju znoj iz našeg organizma i tako održavaju temperaturu našeg tela. Na mestu gde je pora nalazi se i izvodni kanal lojne žlezde. Kada lojne žlezde pojačano rade i luče previše prirodne masnoće, to jest sebuma, tada se javljaju proširene pore. Dakle, ako se pore začepe, tada nastaju bubuljice, akne i mitiseri. I to je tako povezano. Tako da je naš glavni zadatak da pokušamo da smanjimo lučenje sebuma kako se pore ne bi širile, zapušile i tako nastale nepravilnosti na koži. Zato nam u pomoć priskače aktivni ugalj. Aktivni ugalj ne zovu za džabe crna magija jer se od davnina, što sam sigurna da znate, koristio u svrhe lečenja, nege i čišćenja rana. U zdravoj hrani i apotekama možete naći aktivni ugalj. Pre se proizvodio i sagorevanjem životinskih kostiju, a sada samo od čvrstog biljnog materijala. Sve je to super, ali mislim da vas više interesuje koje su njegove povoljnosti na kožu. Maske od aktivnog uglja pomažu u čišćenju pora, uklanjaju višak sebuma sa kože, smanjuju mitisere, deluju kao eksfolijans, smanjuju upalu akni i crvenilo od bubuljica, smanjuju nečistoće kože i ožiljke od akni, uklanjaju mrtvu kožu i ostavljaju je savršenom, mekanom i glatkom. Također balansira pH nivo kože. Biće vam potrebne samo 2 tablete aktivnog uglja ili ovako 2 kapsule, 1/2 kašike zelene gline i 1/2 kašike vode. To sve dobro izmešajte da dobijete evo ovakvu smesu da bi mogli da nanosite na svoje lice. Pre nanošenja maske operite lice obavezno. Lice čistite bar minut do minut i po kako bi ga lepo očistili i onda nanesite masku u tankom sloju na celo lice naravno. Aktivni ugalj i glina će sa kože povući nečistoću i ukloniti mitisere, ali morate biti uporni i koristite masku redovno, a rezultati neće izostati. Masku ostavite 15 do 20 minuta kako bi se stegla na licu i izvukla svaku nečistoću. Na ovom snimku možete vidjeti kako maska izgleda kad je skoro potpuno suva i morate biti pažljivi dok je budete skidali jer će to biti kao peeling za vaše lice zbog sitnih čestica aktivnog uglja. Posle toga perite lice toplom vodom. Ja nakon ovoga, tačnije bar 2 sata nakon maske, stavljam aknolin losjon. Mom licu previše prijaju aknolin proizvodi. Aknolin losjon nanesem na tufer pa očistim lice. On dubinski čisti pore, uklanja višak sebuma i nečistoće, isužava pore i smanjuje pojavu mitisera. Nakon njega nanosim aknolin gel. Kružnim pokretima lagano umasiram, gel je odličan za kožu sklonu mitiserima i bubuljicama, umiruje kožu, osvežava je i neguje. Zaista lako preporučujem ono za što znam da će pomoći, a to je baš ovaj tretman. Nadam se da vam se svideo današnji video, da vam je bio koristan i da ste uživali. Ako jeste, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal Minut za mene i čitajte istoimeni sajt. U komentarima nam uvek možete pisati vaše iskustva i kliknite na zvonce da dobijete notifikaciju svaki put kad mi objavimo video, a mi se vidimo uskoro sa novom temom.